dres od mladog reprezentativca Bosne i Hercegovine Hamze Jaganjca. Dres od Josipa Mitrovića, također iz Gorice, od mog prijatelja, legendarnog napadača Osijeka, Slaven Belupa i ostalih hrvatskih klubova Muzafere Jupi. Također legendarni dres Bayern Minhena, star sigurno nekakvih 25 godina. Dobio sam ga još dok sam bio dijete. Finale Kupa Hrvatske, Rijeka Lokomotiva. Adis Nurković, legenda BiH reprezentacije i dres nastupao je čak i za reprezentaciju Kosova, legendarni moj prijatelj i golman. Gabriel Boban, Osijek. Marko Lešković, ovo sam dobio tamo negdje za 20 i neki rođendan od Marka Leškovića od Rijeke. Jedan dres još od Marota dok je igrao za Dinamo. Dres Chelsea, Drogba, čini mi se iz finale Kupa Moskva ako se ne varam. Također jedan dres od Marota iz Brava, Dinamo Bravo. Ovdje imamo legendu hrvatskog nogometa, mlade reprezentacije, pogotovo s riječkog područja, Benjamin Ivančević koji je nastupao ovdje u ovom trenutku za Orient. Roko Jurišić, Osijek, Dario Čanadžija dok je bio član Olimpije. Evo ga, mala jedna naša kolekcija dresova, nije velika, ali od srca dobijena i zahvaljujem se ovom prilikom svim mojim prijateljima koji su mi poklonili ove dresove. Uskoro će osvanuti na zidu našeg novog fitness centra kojeg otvaramo 1.1.2025. godine.